Brina, kako si malena? Dođi se smanjit! A kako si ti bila malena? Nisam te ni čula. Odjednom sam se smanjila. A da probamo skakat po cvijeću? Ćemo možda one školjkice istražiti. Idemo li? Idemo. Danas idemo kod Laure, a Laura će nam ispričati svašta o kamenu, a usput tu je Miho. Sad ja hoću pitat, gdje su ti kristali, kameni i to? Kristali sam našla tamo, imam ih 3, ali sada ja proučavam ovaj, jer je najblistaviji. I hoćeš li mi pomoći proučiti kako se stvaraju kristali? Nastali su prije puno godina. Evo, tu smo ih našli. Oni su postojali čak i vrijeme dinosaura. Možemo pitati mog tatu za čekić. Idemo, Brina, dođi. A da li vam tvoj tata može reći nešto o kamenju? Naravno, on se time bavi. Super. Možeš nam dati čekića? Moramo istući jedan kamen da vidimo. Eto, au! Evo ga, sad ćemo istući i ovaj. Ajmo probati. Kako je nastalo ovo kamenje? Ovi kristali? Da, kristali. Ovi kristali za koje ste pitali su nastali u spilji i zapravo su najmlađi od svih stijena koje ovdje nalazimo. 3, 4, sad. Kako kristali nastaju? Kako kristali sjaju, a kamen ne? Ja znam zašto. Možda kristali sjaje, znači unutra je kao neki kamen. Evo, i onda je taj kamen prekrivan soli u moru. Sad se prekrivan solom i ta sol se zalijepila. I onda sol sjaje, jel da? Pa čekaj da se kamen napravljaju. Kako nastaje kamen? To ni ja ne znam. Možda tata zna. Zapravo ste cure dali dosta dobre odgovore, jer ovi kristali, iako nisu soli, su veliki, pa im onda svaka ploha svijetli na suncu. A ove stijene su izgrađene od mnoštva sitnih organizama koje vidite samo pod lupom. Cure, prije nego što pogledate što je u kamenu, dobro ga je malo namočiti. Stavite kamen u ruku. Mora biti obasjano suncem. A lupu ima i na oku. Povećao ima na oku i sad samo približavaj drugom rukom kamen. Vidim puno malih klavocita. Puno malih čega? Klavocita. Misliš kalcita? Da, kalcita. Da li je ovdje uvijek bilo more? Mislim da da, Brina. Ako vidiš rupice na bilo kojim kamenjima, to znači da je tu nekada bilo more. Jer kad vidiš ove rupice, to znači da su tu bile nekadašnje školjke. I onda znaš da je tu nekada bilo more. Tata, nama je lakše bez njega, samo da znaš. Da, ali meni je zanimljivije sa njim. A tata, da li je tu stvarno nekada bilo more? Nije. Tata, kaže je. Ove stijene predstavljaju nekadašnje more Tetis, koje je staro bilo otprilike 100 milijuna godina, kad su se istaložile u obliku sitnih organizama koji su padali na morsko dno i tamo se iskamenili. Dok ovo more je tu došlo prije otprilike 10 do 7 tisuća godina i tako imamo dvije najmlađe i najstariju fazu na ovom prostoru. Sjećaš prošle godine kad si ti našla onaj kamen iz vulkana? Da. Ovdje. Ja bih pretpostavljala da kako ovo ide ovdje, da bi tu bio taj neki vulkan. Kako je ovaj vulkan dospio ovdje, ako u Hrvatskoj nema vulkana preko mora? Ali ako je tu dospio tu, onda je to bio jedan vulkan koji je jako blizu Hrvatskoj, a nalazi se u Italiji. Ovo su piroklastične stijene stare 18 milijuna godina, koje su nastale negdje na prostoru Panonskog bazena, a nastali su eksplozivnim erupcijama, slično kao i dokazi vulkanizma koje možda možemo naći u Terra Rossi, to jest Crvenici. Međutim, u Terra Rossi nalazimo vjerovatno tragove
mlađeg vulkanizma kojem je izvorište u Italiji, negdje kod Napolja, prema jugozapadu. Sve nam je dosta, idemo se malo odmoriti. Nekad su Mediteransko more i Panonsko more bili povezani, a o postojanju Panonskog mora nam svjedoče tragovi ovih prstaca koji su se ubušavali u 15 milijuna godina stare stijene, kao što vidite ovdje, koji su zapravo isti kao prstaci koji se ubušavaju u današnjim rocky shoreovima, to je stjenovitim obalama na prostoru Jadrana. Dakle, u ovom malom mjestu Banjole, u Centenerskoj uvali, imamo marinske naslage koje su nastale sigurno prije 100 milijuna godina i po kojima su hodali dinosauri. Zatim imamo spiljske stijene u kojima su nađeni kristali koji se lijepo sjaje. Zatim imamo terarosu, to je crvenicu, koja je možda zabilježila i vulkanizam porijeklom iz Italije. I imamo ovo more u kojem se trenutačno talože sedimenti, a koje je tu došlo prije otprilike 10 do 7 tisuća godina. U ovoj emisiji sudjelovali su Laura Berelek, Miho Berelek, Ido Skoko i ja, Dine Černjaka.